Želeći potaknuti svijest građana na to da su sigurnosni pojasevi najznačajniji dio sigurnosne opreme za zaštitu putnika u vozilu, Hrvatski autoklub je kreirao preventivno-edukativni program Klik sigurnosni pojas, navika odgovornog ponašanja. Ciljna skupina su učenici završnih razreda srednjih škola i gimnazija u Republici Hrvatskoj. Cilj je samog predavanja praktički da učenici steknu određene kompetencije i znanja o ulozi i značaju sigurnosnog pojasa. I mi očekujemo posle ovih predavanja da ćemo doprijeti do njih na predavanjima i da će oni u nekakvom budućem periodu svog sudjelovanja u prometu koristiti sigurnosni pojas kao obvezu i naviku. Program Klik provodi se unutar 2 školska sata. Tijekom prvog sata stručnjaci HAK-ovog ureda za sigurnost cestovnog prometa interaktivnim predavanjem ukazuju na važnost korištenja sigurnosnog pojasa, a govori se i o drugim čimbenicima rizičnog ponašanja u prometu. Kroz tu edukaciju upozoravamo na 4 glavne ubojice u prometu. Normalno na prvom mjestu je brzina, vidjeli ste tamo 118 poginuli u 23. godini je uzrok bila brzina. Na drugom mjestu je sigurnosni pojas, onda ide alkohol i droga i na kraju distrakcija, jer mobitel je nešto novo što se pojavljuje u prometu. Pokazivanjem pojedinih rizičnih situacija u prometu koje dovode do prometnih nesreća s teškim posljedicama, pokušava se djelovati na ponašanje srednjoškolaca te utjecati na svijest o važnosti usvajanja i stjecanja pozitivnih stavova o važnosti pridržavanja sigurnosnih pravila u prometu. Tijekom predavanja učenici mogu testirati takozvane pijane i drogirane naočale za simulaciju percepcije pod utjecajem droge i alkohola. Iz mog iskustva dosta ljudi se pridržava, ali naravno postoje svakakvi ljudi, što čudi. Dosta ljudi se ne pridržava, pogotovo mladi, jer to je ta tinejdžerska odvažnost, dokazivanje pred prijateljima i to na koncu može doći do oduzimanja ljudskih života. Svakako treba ovakvim edukacijama poučiti mlade ljude kako se treba ponašati u prometu. Drugi dio programa provodi se na simulatorima prevrtanja i sudaranja kako bi se učenici vlastitim iskustvom uvjerili o ulozi i značaju sigurnosnog pojasa. Kad sam bio u simulatoru, nisam znao što očekivati, ali kad me to zateglo, prevrnulo, krv mi se slijeva u mozak, teže je i disat i vidjet. Naravno, bilo je malo smiješno, ali kada shvatimo da se to zapravo može dogoditi i malo i strašno. Ja sam već prije dosta vezao, ali nakon ovog simulatora sam zapravo shvatio koliko je nezgodno to prevrtanje i koliko je bitno vezati se, koliko je zapravo blizu smrt. Nakon prisustvovanja u gledanju predavanja imali smo priliku iskušati se u simulatoru koji nam zapravo smo tek tada shvatili koliko je to bitno vezati se, jer da se nismo vezali završili bi na podu i jednostavno to je bio jedan dosta anksiozan trenutak. Od ove godine edukacija se provodi i na engleskom jeziku. Preventivno-edukativni program Klik sigurnosni pojas, navika odgovornog ponašanja u prometu provodi se od 2017. godine u srednjim školama i gimnazijama diljem Hrvatske. U programu godišnje prosječno sudjeluje između 6 i 7 tisuća učenika. Program Klik financiran je sredstvima Hrvatskog autokluba i Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa.